Što se tiče priprema i minulog rada, kroz ovih 6 tjedana, smatram da smo obavili više manje sve ono što smo zacrtali. Znači, kroz pripreme integrirali nove igrače u momčad, odradili taj fizički, odnosno bazični dio priprema jako dobro. Tako da odigrali niz utakmica prijateljskih gdje smo igrali momčad da bi što spremniji bili u prvenstvu. Što se tiče naših ambicija, one se znaju, znači to je izboriti izlazak u Europu. Smatram da imamo dobru podlogu za to. Momčad od jesenskog dijela plus nekolicina igrača koje smo dodali u prijelaznom roku. I vjerujem da uz maksimalni fokus i sve ono što nas je krasilo u prvom dijelu prvenstva, da možemo doći do uspjeha. Mi vjerujemo da svi igrači koji su došli da imaju kvalitet za široki, nisu došli prvi dan priprema, što sigurno nije olakšavajući detalj za nas, nisu bili u nekom optimalnom stanju i trebalo im je vremena da pohvataju ritam i da sustignu svoje igrače koji su već tu duže vremena. Igrači kao što su Zlomislić, Kvesić, Peko, vama su jako poznati. To su iskusni igrači koji imaju kvalitet za široki. Perković također, Vratar Bandić. Međutim, to su sve igrači koji su nisu igrali proteklih 6 mjeseci ili su imali problema u svojim klubovima, tako da im određeno vrijeme još će biti potrebno da bi uhvatili svoju optimalnu formu. Međutim, kako vrijeme prolazi, stvarno s tjedna od tjedna oni se dižu i vjerujem da će završiti konkurenciju za prvih 11. Mi idemo utakmicu po utakmicu. Prva je na redoslijedu derbi sa Sarajevom. Momčad koja je jako kvalitetna, koja je isto tako dovela nekoliko novih igrača, gdje jasno iskazivaju ambicije svoje. Vjerujem, odnosno siguran sam da će utakmica biti jako kvalitetna, protiv, ponavljam, jako dobrog protivnika. Za nas je vrlo važno da otvorimo ovaj proljetni dio pozitivno. Učinit ćemo sve za tu pobjedu, iako ponavljam kažem da stiže na gosti stvarno neugodan protivnik i treba će odigrati jako mudro, jako pametno, da bi na kraju i ostvarili to što želimo. Evo, baš vezano za ovu prvu utakmicu, kada spomenete Sarajevo, oni sami ističu kako je u ovom trenutku možda loši dio njihove momčadi, ta zadnja linija, prije svega zbog odlaska Mikojevića, isto tako i neki drugi igrači su ih napustili, nisu navodno naši adekvatne zamjene, bar oni to tako ističu, vidite li vi to tako i eventualnu šansu široku u tom segmentu? Pa gledajte, pogledao sam neke utakmice s pripreme razdoblja Sarajeva, znam da su izmijenili tu posljednju liniju odlaskom Mihovljevića. Međutim, doveli su Šofranca i rezultati kroz pripremni dio govore da Sarajevo jedna jako ozbiljna momčad. Igrali smo protiv stvarno respektabilnih protivnika u Turskom, gdje su i igrom i rezultatima opravdali ovi svoje ambicije, znači istakli su ih vrlo jasno. Što se tiče nekih njihovih slabijih strana, mislim da teško donosi procjenu na ovom trenutku, kako za njih, tako i za nas. Jedno je sigurno da niko nema čistu sliku kad je u pitanju svoja momčad pred dok ne krene prvenstvo, tako i mi. Prvo utakmice će puno toga otkriti. Da li je to ono što smo radili, da li je to bilo dobro,
da li smo uhvatili formu optimalnu u početku odmah. Tako da, kako za njih, tako i za nas, smatram da ovi, nakon prve utakmice ćemo biti pametni. Već smo malo na početku, problema ima kao što smo stakli na kraju jeseni, od ovih novih igrača koji je stigao ima tri žutne kartona, Mladić uvuče ozljedu, kako to, prema naprijed se nije uspjelo pojačati, zapravo moguće je da to bude, ali sigurno za ovu utakmicu neće što se tiče. Pa je, Matić ima problema već desetak dana sa svojim koljenom. Što se tiče Peke, ima tri žuta kartona, njega ne možemo računati ovu utakmicu. Također imamo problema i sa registracijom Bagarića. Ja se nadam da ćemo to kroz ovih nekoliko dana uspjeti riješiti za već naredne utakmice. Tako da, što se tiče toga, nemam taj izbor, međutim, ovi igrači koji jesu tu, su prošli pripreme. I smatram da i mogu i trebaju preuzeti odgovornost, odnosno sve prilike koje dobiju pokazati da zaslužuju dres širokog, pogotovo i iskusni igrači.